Ja sam Sara, članica sam Dječjeg gradskog vijeća i Dječjeg foruma DND-a Zabok i volontiram, odnosno za djecu mlađu od 15 godina, to se naziva odgoj za volontiranje. Volontirati sam počela prije nekoliko godina. Sudjelovala sam u raznim volonterskim akcijama, kao što su Štokrilin za sve, ukrašavanja panoa na temu zdravo i fino, grafitiranje zida, odlazak u azil za životinje, te sam sudjelovala u najnovijoj volonterskoj akciji ukrašavanja platnenih vrećica. Ja sam Iva i volontiram zajedno sa Sarom. Volim volontirati jer volim pomagati i jako je zabavno. Omiljena volonterska akcija mi je bila vođenje igara za noć vještica. Najdrži dio volontiranja mi je ukrašavanje grada, okolice te pomaganje životinjama, a drugima se sviđa ovo što radim, te sam tako i svoje prijateljice zainteresirala i uključila u razne volonterske akcije. Volontirati je prava fora, zavolontiraj se i ti I budi cool kao mi!